Posljednjih 15 godina Zagrepčanin Tomislav Kozarčanin bavi se zanimljivom sportskom disciplinom koja podrazumijeva istovremeno održavanje više objekata u zraku ili jednostavno rečeno žongliranjem. Evo za početak Tomislava ćemo pitati kako je završio kao žongler. Zapravo si kolega iz struke, novinar, kako sad i koliko dugo se već baviš žongliranjem? Pa dosta dugo, između 5 i 27 godina. To sam počeo raditi jer me interesiralo me jednostavno kako se, bilo mi je to ko neki izazov. Bilo mi je napeto napraviti neku novu figuru, bilo mi je napeto zabaviti ljude, bilo mi je napeto negdje drugdje napraviti predstavu, pa sam nekako počeo sam puno putovati po ljeti, po Jadranu i tam sam najviše radio. I onda sam čak napravio i to da sam okolo počeo lijepiti plakate za svoj nastup jer sam vidio da kad bi samo na večer napravio show da ne bi baš puno ljudi došlo. A ovako kad bi napisao plakate ujutro onda bi mi došlo 3, 4, 5 puta više ljudi, što se naravno vidjelo poslije u zaradi, ali se vidjelo isto sa tim zadovoljstvom jer nije isto kad izvodite pred 5-10 ljudi, a nije bogme ili 100 ili 150. Ne? Pod umjetničkim imenom Tontorino, Tomislav izvodi show u kojem žonglira s lopticama, čunjevima, dijabolom, vatrenim štapom i bakljama, a vozi i monocikl. U svojoj želji da postane što vještiji u kontroli rekvizita, Tontorino je krenuo stopama svojeg uzora Francisa Bruna. Nastup traje tih nekakvih 30-35 minuta, možda čak 45, ima puno žongliranja i malo se obraćam ljudima, ne želim puno što se kaže, biti dosadan, da se da puno pričam, a da ništa ne izvodim, nego jednostavno i žongliram i sa čunjevima, i lopticama, i dijabolom, i vatrenim štapom, i vozim monocikl, i na kraju bacam i baklje, i vozim monocikl, tako da dosta toga zapravo izvedem. I do sad sam uvijek imao dobru reakciju, osim tih par puta kad je bilo nekih pijanih ljudi u publici, ali to je život. Tontorino često organizira i radionice u kojima i najmlađoj publici pokušava približiti čari žongliranja, a zalaže se i da ono postane dio tjelesnog odgoja u školama. Zanima me, može li se od žongliranja živjeti? Uspiješ li ti normalna primanja imati samo preko žongliranja? Pa od žongliranja se može živjeti na neka dva načina, a to je recimo da imate tu predstavu koju imate i izvodite do tad kad ju izvodite, ili se mogu davati poduke iz žongliranja. Što je nekad je to češće, nekad je to rijeđe, ovisno kako je ko zainteresiran. Ili gradovi koji hoće jednodnevne radionice ili višednevne radionice, pa ja to nekako uvijek pokušavam ukalupiti da kad dođem raditi predstavu, ne znam, negdje u Zagori, kako sam sad bilo ovo ljeto, da odmah napravim tam i radionicu žongliranja, zato kad mi show traje pola sata, ja sam tam cijeli dan, onda bih htio iskoristiti vrijeme korisnije, jer htio bi ljudima to pokazati, htio bi da ljudi to probaju, da se malo s tim pozabave. Žongliranje je posao u kojem Tomislav danas jednako uživa kao i prvoga dana. To je ističe zbog toga što je žongliranje izrazito zabavno i zarazno. Stoga mi nije preostalo ništa drugo nego da se i sam okušam u ovoj nimalo jednostavnoj disciplini. Evo ga, sjajno, iz prve, to, završimo sa uspjehom. Žongliranje je bogat i čudesan način igre s predmetima raznih vrsta i oblika i, kako ističe Tontorino, svakako očaravajuća umjetnost dostupna svima, a ne samo cirkusantima.